Na 10. godišnicu obilježavanja streljačkog društva Dubrovnik stigao je lijepi poklon. Dubrovnik će ugostiti streljačku elitu. U Dubrovačkom streljačkom društvu aktivnih je 60 članova, a svi su iznimno ponosni na povijesni događaj koji će se održati 10. i 11. travnja u Gospinom polju. 150 natjecatelja se očekuje, među kojima je iz Dalmacije jedino Dalmacija Cement i Solina, ostatak je Slavonija i Zagreb. Da, upitno je zbog ove kompletne situacije pandemije. U Solinu će biti održano tjedan dana prije našeg natjecanja koje je zakazano. Za sad imaju dozvolu ako se nešto ne pogorša poslije 1.4. U malom, ali iznimno organiziranom i uspješnom streljačkom društvu prošlo je 150 članova. Predsjednica je iznimno zadovoljna svim dosadašnjim rezultatima, a izdvojila je one najbolje u posljednjih nekoliko godina. Prošle godine, 2020. Teja nam je bila osma u juniorskoj kategoriji na prvenstvu Hrvatske. Ana nam je bila 10. mjesto osvojila i imamo još curu Lidiju Vukelić koja nam je bila 8. u mlađim kadetima u standard oružju, u serijskoj zračnoj pušci, a one su u standard oružju. Ana Tomšić je u klubu od 2011. a kako ističe, aktivna je najviše u posljednje 4 godine. Podosta me smiruje, na primjer kad sam nervozna, uvijek dođe mođa pa da se mogu smiriti. Moj najbolji rezultat u ovih 8 godina je bilo 3. mjesto na državnom natjecanju u standardu. Koji ti je cilj? Jel misliš ostati u ovom sportu ili? Ne znam, hoću li ostati, ovisi o mom fakultetu. S druge strane, njena klubska kolegica u ovom je sportu 8 godina. Najviše je privuklo što za svoj uspjeh mora biti fokusirana i smirena 200%. Pa prvo tata mi je trener, pa me on privuku ovdje, došla sam probati pa mi se svidjelo. Tvoj najbolji rezultat? 3. mjesto na državnom natjecanju ekipno. Pa treba imati dosta koncentracije, trebamo se smiriti da bi ono metak završio u sredini točno. Koliko je to teško? Pa ako se smirimo nije baš toliko. Teja i Jana pričekat će ipak bolja vremena i nova natjecanja za nove uspjehe, dok se, barem prema trenutačnoj situaciji, u Gospinom polju za točno 20 dana očekuje 5. kolo Walter Kupa, 1. i 2. Hrvatske lige, te pojedinačno prvenstvo Hrvatske za seniorsku kategoriju.